Dragi gledatelji, hvaljen Isus i Marija i dobra večer svima. Evo nas u još jednom novom izdvojenom. Večerašnja tema je posvećena blagopokojnom kardinalu Franji Kuhariću. Kao što znate, prije 19 godina na sutrašnji dan preminuo je kardinal Franjo Kuharić. Kakav je bio? Što je radio? Ljudi su ga jako voljeli i bio je doista omiljen u puku i među svećenicima. Međutim, danas se nekako suzio broj ljudi s kojima možemo razgovarati onako iz prve ruke, što se kaže kakav je bio zapravo kardinal Kuharić u različitim situacijama, kako se ponašao, kako je donosio odluke, kako se susretao s ljudima, kako je razmišljao. Zbog toga smo večeras odlučili ugostiti nekoliko ljudi koji su mu doista bili bliski u jednom znatnom razdoblju njegovog života, razgovarati s njima i doznati iz njihovih svjedočanstava kakav je zapravo bio kardinal Franjo Kuharić, odnosno približiti njegov lik i nama danas, dakle nekako ga još bolje shvatiti, još ga bolje i zavoljeti i vidjeti što on znači za današnju crkvu u Hrvatskoj. Prva naša gošća večeras bit će na telefonu naša kolegica iz svijeta medija, novinarka i urednica Radio Sljemena sa Hrvatske radio televizije, kolegica Vesna Jurić Rukavina. Imamo li na telefonu? Halo, kolegice Vesna. Dobar večer. Dobar večer, hvaljen Isus i Marija i vama također. Hvala vam na gostovanju. Ajmo za početak ovo kako smo najavili emisiju. Dakle, kakav je bio kardinal Franjo Kuharić? Ovako kad biste ga vi generalno ocjenjivali i sad kad ga se prisjećamo nakon 19 godina od njegove smrti. Prvo moram zahvaliti i pozdraviti sve gledateljstvo TV Laudata. Drago mi je da na ovaj način sam s vama, makar i na ovaj. Kolega, vi ste rekli nešto vrlo zanimljivo, a to je da nas je sve manje koji svjedočimo i njegovo vrijeme. No tako je to biološki. Kakav je bio kardinal Kuharić, to je uvijek pitanje izazova i pitanje poslagivanja prioriteta, što istaknuti. Dakle, možda za početak kroz jednu rečenicu. Veliki je Božji dar kad spoznaš nakon nekog vremena da si s takvim čovjekom bio i suradnik, ali i prijatelj. Božji čovjek, ljudski čovjek, kažem ljudski namjerno, jer često je govorio da je ljudska osoba ona osoba koja ima odnos prema slabima, nemoćnima, nezaštićenima, koja zahtjeva nesebičnu ljubav, a svaki čovjek je u nekom trenutku upravo takav. I tu je zapravo provjera našeg srca i duha i svega ono što mi činimo u nekakvoj ljudskoj civilizaciji. Dakle, nekako bih prvu osobinu rekla, kardinala Kuharića, za kojeg i mi u javnosti često ne znamo je li on blagopokojni ili je već na putu svetosti ili je sluga Božji. U svakom slučaju ljubav, onda će ići kroz to nada za što ti to treba i sve to prožeto uvijek dubokom vjerom. Ja bih rekla zapravo čovjek ljubavi, nade, vjere, prijateljstva, suosjećanja sa svakim, volio je ljude, poštivao je prijatelja, ali zauzimao se kroz molitvu i za neprijatelja. Ima jedna zanimljiva stvar, to sad ste me podsjetili na nju, jako je, nije mogao podnijeti nepravdu, recimo, to ga je strašno pogađalo i diralo. Možete li se prisjetiti možda nekih situacija ovakvog iz vašeg druženja, snimili ste s njim i mnogo emisija, mnogo intervjua, mnogo razgovora i osobno ste se s njim družili? Pa, teško je još uvijek iz neke perspektive, rekli bi 20 godina suradništva s nekim je puno. Zaista je. Traži se od mene i određena objektivnost koju je teško zapravo i ogoliti bez mojih emocija prema tom čovjeku. Ali da, pokušat ću to najjednostavnije govoriti. On je bio čovjek propovijedanja i znamo da je volio propovijedati. I kroz propovijedi mi bi često čuli da ne može podnijeti
bilo koji oblik nepravde. Možda se to najviše očituje i po dijelu i djelovanju njegovome i izravnom zalaganju za beatifikaciju sada blaženog Alojzija Stepinca. Dakle, on je duboko živio nepravdu jednog sistema, jedne nelogičnosti, jednog stvaranja čovjeka persone non grate, dubokog odbacivanja i neslušanja bilo koje riječi istine. Dakle, možda baš kroz lik blaženog Alojzija Stepinca mi možemo, koji nam postaje isto sve bliži, razumjeti kako je on živio nepravdu. Dakle, zauzimao bi se oštro za pravdu, beskompromisno. Kako je to činio za blaženog Stepinca, tako je to činio i za svakog čovjeka. Zanimljivo da je bio vrlo jednostavan u načinu komuniciranja i zanimale su ga, evo, razgovoru s novinarima nakon određenih intervjua ili emisija, kako žive obični ljudi, zapravo kako živimo mi, kako žive naše obitelji, i to je nešto što je posebno dodirivalo srce čovjeka. Dakle, svakoga s kim se susretao, znao mu je priči na taj način. Apsolutno. Mislim da ste, kolega, i vi svjedok. Isto kao i ja, na taj način možemo govoriti koliko se on zanimao kako i mi proživljavamo našu profesiju, kako mi u obiteljskim životima, kako se nam djeca, da li egzistencijalno možemo dobro živjeti i tako dalje. To je, naravno, smo vidjeli i vidjela sam mnogo puta u susretu sa građanima, dakle i s vjernicima nakon mise, ali i u šetnjama. Ima jedna zgoda zagrebačka, jer mi ga doživljavamo, iako je on Pribičanac, da je on Zagrepčan. I volio je tu svoju duhovnu šetnju u tišini imati od Zagrebačke katedrale, konkretnije od svoga doma, koja je bila na adresi Kaptol 31 do trenutka ovozemaljskog života, do njemu omiljenog svetišta u Remetama, Majke Bože Remetske. Zašto bi zajedno sa svakim čovjekom, pitao bi ako bi vidio ljude koji su mu prilazili bez problema, kako žive, je li im teško, hrabrio ih je. Volio je zapravo žene koje su napuštale vrt i onako s rukama iz vrta bi rekla joj oprostite, ali rukovale bi se. Dakle, imao je vremena, shvaćao je čovjeka i uvijek je brinuo. A sad ono što, recimo, zanimljivo svjedočiti iz mog profesionalnog rada, kako smo imali jednu emisiju pod nazivom Bog je ljubav, koja je išla uživo sa slušateljima gotovo godinu dana, tvrde tadašnji poznavatelji crkvenih medija da je to presedan, da je jedan kardinal, pa makar i u miru, izdvaja svoje vrijeme za slušatelje. Slušatelji su se javljali i agnostici, i ateisti i vjernici. Vrlo otvoreno razgovarali zaista o svemu. Nadam se da će se jednog dana, ali apsolutni materijal naći ukoričen, jer je važno za svjedočanstvo. Odgovarao bi na njihove muke. Kad bi došlo neko pismo za čovjeka u potrebi, on je i konkretno djelovao. Uvijek se sjetim gospođe koja je zamolila jel ima više djece, petero ili šestero, ako možemo kupiti jednu veš mašinu, mašina je kupljena. Dakle, nije radio razlike, znao je dobro što je duhovna potreba, znao je dobro što su ljudi i u onoj materijalnoj potrebi, ali isto tako je naglašavao, naročito u propovjedima, u susretima, koliko će nas koštati materijalizam i to materijalističko shvaćanje čovjeka, naročito obitelji, koja zapravo nagriza korijen obitelji i čini je još krhkijom u zajedništvu. Dakle, bio je on itekako ispred svoga vremena i često bi znao i govoriti u susretu s ljudima, ali i propovijedati. Vrijeme koje nas čeka i koje mi sada živimo, zapravo. Upozoravao je, možda ga nismo dobro niti čuli, ali pastir svog vremena, apsolutno da.
Recite mi, možete li se prisjetiti sada uvjeta u kojima je on živio i radio, kad biste dolazili k njemu? Ko su ljudi bili koji su ga okruživali? Kako je izgledao njegov ured i kako je funkcionirao? Ajmo to tako nazvati. Ovo je sad emocionalni trenutak, zaista. Tu je uvijek bio dio dvora. Tu je bila sestra Alex. Njegova vjerna osobna tajnica. Da? Uh-huh. I osobna tajnica, monsignor Godina kao tajnik. Tu su bile časne sestre sa dvora, koje evo, sad izuzetno poštujem i danas nosim im u srcu. I onda ulazite u onaj dio, sad ću govoriti o dijelu kad je otišao u mir. Uh-huh. Dakle, mi znamo da je nadbiskup zagrebački danas gdje živi, dobro sad živi zbog potresa na drugoj adresi, ali to se ne mijenja, službena soba, privatni prostor u koji ne zadireš, ali sad jedan put se našao u prostoru gdje je s desne strane kapelica, s lijeve strane je spavača soba, a u sredini je taj prostor radni i za goste, skromno, uvijek na stolu ono što je potrebno, šraub mašina što bi rekli ili njegova pisača mašina koja je imala značajno mjesto u životu jer je sve zapisivao. Jednog dana došlo je računalo i učio je zaista, bilo je to teško, ali evo učili smo. Tu je bio njegov veliki prijatelj, velečasni Jurica Jernić koji sada vodi dom umirovljenika, ali i naši zagrebački apostoli. Ne mogu ovu večer, a ne spomenuti velika apostolska imena, Don Luku de Pola, fra Vicu Blekića, fra Maxa Herzega. To su bili prijatelji, to je bio krug koji je zapravo širio i njegovu riječ. Tu je svakako monsignor Miklenić kao glavni urednik. Nemojmo zaboraviti da je kardinal bio u jednom trenutku glavni urednik. Glasa čini koncila. Mi se baš 70. godine su mu zapljenili novine. Mm-hmm. Tako da razumio je medije, ali vrlo skromno, vrlo ponizno. To je bio njegov životni prostor. Da, to je bio njegov stil i način života i komunikacije i rada s ljudima i, i vremena u kojega se mi vrlo rado prisjećamo i vraćamo. Međutim, evo rekli ste i sami, dakle, njegov službeni status je još nekako u ovome trenutku sada nejasan. Naime, prije 9 godina zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić je dakle, otvorio postulaturu, rekao je dakle, da se prikupljaju svjedočanstva o njegovoj smrti na glasu svetosti. Dakle, njega se već sada može zapravo zvati slugom Božim nakon toga. Evo 9 godina, sad ne znamo u biti koliko je tih svjedočanstava postulatura prikupila, stižu li ona, vjerojatno stižu. Imate li vi, kolegice, možda ovako neki svjedočanstava? Da li su ljudi se i vama javljali, budući da znaju da ste bili bliski sa kardinalom Kuharićem? A moram priznati da imam. Ja sam ih sve sačuvala. Bilježim ih i dalje ako se netko javlja. Jednom prigodom sam čak u jednoj obljetnici, kako imamo društvene mreže na raspolaganju, i pozvala ljude koji žele da na Facebook stranici ili javno ili putem messengera ili mailom napišu svoje svjedočanstva. Da, prikupljam ih, naučili su me kako se to čini. Dakle, ja to pažljivo zapisujem, u nekom trenutku ću to svakako predati onome kome treba. Ali ono što smo doživjeli sa Ivanom Pavlom II, kad je cijeli svijet odmah vikao isto, odmah svetac, moja najteža novinarska zadaća je bila i komentirati zapravo obrede i pokop kardinalu Kuhariću na Kaptolu. No tada je zapravo Zagreb pokazao i svi vjernici koji su došli na Kaptolskom trgu sa svim onim silnim masama koje su se razlijegale do trga Bana Jelačića da je u zraku bilo odmah svetac. Jedna od impresivnijih svjedočanstava koje mogu podijeliti u zaštitu osobe koja je to ispisala jeste svakako da je po zagovoru bilo ozdravljenja, ali je po zagovoru i molitvi kardinalu došlo
i do konačno očekivane djece. I ta svjedočanstva su upisana, ona su naravno i crkvi zabilježena, tako da zaista imam vrlo zanimljivih svjedočanstava, no u tim svjedočanstvima ljudi opet progovaraju o njemu kao poniznom čovjeku, kao mirnom čovjeku koji jednostavno odmah čovjeka smiri. I to je najčešća rečenica, kraj njega se isti čas osjećaš dobro. Meni je dobro. Mene više ništa ne boli, meni je neka svjetlost, nešto me toplo okupalo. Dakle, to često ljudi navode u svojim svjedočanstvima. Da, to je jako zanimljivo. Vidjeli smo sad naši gledatelji fotografiju pape Ivana Pavla II. I kardinala Kuharića. Bili su čak i na neki način i fizički slični. Ljudi su ih, kako bih rekao, voljeli jednakom ljubavlju, jednakim žarom. Kako je na vas, kad se malo sjetite tih vremena i dolazak pape Ivana Pavla u Hrvatsku i kardinalov doček, sjećate li se toga kako je to izgledalo? O da, kako ne, i radno i sve ostalo, jel? To je vrijeme milosne povijesti. Zapravo, ako bi nešto rekli što se kardinalu ispunilo u životu iz njegovih nekih želja, onda je to uspostava slobodne i samostalne nam Hrvatske, dolazak Svetog Oca, Ivana Pavla II., Svetoga Ivana Pavla II. I naravno beatifikacija Alojzija Stepinca. Znate kako sam ih doživjela? Kao braću svetih ljudi blizanaca. I to je uvijek nas i novinare fasciniralo, isceniralo, gle kako su i slični, kako imaju iste manire. Dobro su se razumjeli, to znamo mi koji smo pratili i Svetu stolicu i na biskupiju Zagrebačku. Mislim da su bili puno veći prijatelji i suradnici nego što mi još možda i znamo. Možda bi trebalo pričekati da se otvore i ti dokumenti. Da se otvore ti arhivi. Dakle, vidimo što je Ivan Pavao II. Pisao kardinalu Kuhariću. Točno tako, a mi znamo, dakle, pri prvom dolasku pape Ivana Pavla II. Kardinal Kuharić čak nije ni skrivao svoje emocije. Suze su mu potekle, dakle, kad su zajednički ušli u Zagrebačku katedralu. Sjećate se tih trenutaka? Da, kako ne. Mislim, to je zapravo stvarno ono što sam rekla. Ako je nešto silno želio kardinal, to je dolazak Svetoga Oca. I ja mislim da smo mi svi sretni dan danas zbog tog događanja. Ali znate, kad neko podredi svoj život ponizno i mirno za čovjeka u najtežim vremenima možda djelovanja crkve, iako su sva vremena izazovna, ja moram priznati da je veličanstvo i veličina kad čovjek pokaže emociju. Dakle, on je zaplakao suze radosnice za sva prošla vremena, za mnoge ljude koji su platili životom nepotrebno, za ljude koji su ginuli u domovinskom ratu, za sve nas koji nismo ni njega razumjeli kad je progovarao one svoje čuvene rečenice: ne palite i vi kuće, tri točkice, znamo o čemu govorimo. Dakle, doživjela sam zapravo i u privatnim trenucima s njim da treba plakati. Nije sramota plakati. Jasno. Možete li, evo, za kraj ovog našeg večerašnjeg razgovora, možete li izdvojiti neku crticu ovako iz vaših osobnih susreta koja vas je najviše dojmila i koje se možda često vraćate i volite se prisjetiti? Iskreno, ima puno dobrih anegdota koje su potrebne čovjeku za i na šalice. Ima i onih anegdota koje ostavljaju pečat za promišljanje. Vječite naše teme u privatnim susretima su bile ispit savjesti. Dakle, savjest, temelj svega. Savjest, čovjek, Bog, što je to što nas veže. Ja ću namjerno, jer živimo u jako teškim vremenima, u vrijeme pandemije, u vrijeme kad planetarno imamo problem, ispripovijedati jednu anegdotu koja će svjedočiti o njegovoj odgovornosti prema liječnicima. Mi znamo da je kardinal godinama imao probleme sa zdravljem i to je službeno objavljeno da je bio i visokotlakaš i dijabetičar. I nije tajno da su svećenici pronašli moj rukopis da mu mjerim tlak i koliko mu je šećer i tako. Ali je bila jedna šala, pa na biskupi naš kardinal malo pretjeruje. Pa sam jednom prigodom ja rekao: vi to baš morate. A on je rekao: a odgovornost?
odgovornost prema liječniku. Ja rekao da to činim. A kako ću ja doći k njemu, šta ću lagati, neke svoje podatke. Dakle, to me osobno naučio odgovornosti prema liječniku. Dakle, nemoj ti odlučivati nešto što uopće ne znaš. Tako da ovo vrijedi za ovo vrijeme. Dakle, vidimo da u medijima je jedan kaos, da mi znamo svi sve više, naročito s ulice i u pandemiji, o cijepivu i tako dalje, ali onda bi on rekao, čovječe, umiri se, saberi se, unesi mir u sebe, unesi drugoga. Evo, to neka bude ta ozbiljna, zakrećemo ipak. Za kraj, jedna poruka za današnje vrijeme, upravo aktualna. Hvala vam, kolegice Vesna, na večerašnjem sudjelovanju u našoj emisiji, na ovim prisjećanjima. Ja također imam čitav niz anegdota iz naših radno-privatnih druženja kod, u nadbiskupskom dvoru kod kardinala Franje Kuharića. Pripovjedat ću sada jednu, kad se vratio sa svoga putovanja po Australiji i Novom Zelandu, kad je bio sa monsignorom Vladimirom Stankovićem, dok je on bio ondje, kako su mu se vlasti htjele dodvoriti, a on inače nije trpio ljude koji mu se dodvoravaju i pokušavaju mu se ono ulizivati, te su vlasti gradske odlučile onaj plato ispred Zagrebačke katedrale preimenovati u Trg kardinala Alojzija Stepinca. Činilo im se prigodno da mu tako izađu u susret i da Stepincu na neki način u svojim očima podignu možda letvicu još više. I to su doista učinili. Čak su i promijenili bili pločicu na samome tome trgu, dakle na samom plato ispred katedrale. I kad se vratio kardinal Kuharić iz putovanja, mi novinari smo ga intervjuirali, razgovarali s njim i pitali ga na kojoj adresi on stanuje. On je onako začuđeno gledao, pa kaže na Kaptolu 31, ovo što je spomenula kolegica Vesna, dakle u nadbiskupskom dvoru. Mi smo mu rekli, ne, to je sada druga adresa, adresu su vam promijenili, to je Trg kardinala Stepinca 1. On se tada doista razljutio da je netko to uspio, kaže Kaptol bio i zauvijek i uvijek će ostati. I intervenirao je kod gradskih vlasti, oni su naravno povukli tu svoju odluku. Evo danas je i nadbiskupski dvor još uvijek, dakle na Kaptolu 31, premda bi lijepo zvučalo, dakle, i Trg kardinala Stepinca, međutim, on nije dozvolio da mu se netko na taj način nekako dodvorava i politički možda ubire neke svoje bodove. Naš sljedeći sugovornik će biti također iz toga kruga njegovih bliskih ljudi i suradnika, to je pomoćni biskup zagrebački u ondašnje vrijeme, dok je kardinal Kuharić upravljao nad biskupijom. Kasnije je bio vojni ordinari, vama svima dobro poznat, monsignor Jura Jezerinac. Kažu mi iz režije da imamo monsignora Jezerinca na telefonskoj liniji. Halo, hvaljen Isus i Marija i dobra večer, oče biskupe. Da li se čujemo? Halo? Da li se čujemo, oče biskupe, hvaljen Isus i Marija? Nešto, neki su problemi u komunikaciji. Međutim, evo ovo što je kolegica Vesna Jurić Rukavina ispričala. Dakle, kardinal je živio vrlo običnim, možemo tako reći, skromnim uvjetima dok je upravljao nad biskupijom. Njegova osobna tajnica je godinama bila sestra Alice, osoba od iznimnog njegovog povjerenja i doista je upravljala njegovim uredom. Nakon osamostaljenja Hrvatske, za tajnika da bi njegovog ureda, može se to tako reći, došao velečasni Ivan Godina, koji kasnije bio generalni kancelar Varaždinske biskupije. A ljudi koji su ga okruživali bili su, recimo, njemu jako bliski gospodin Stjepan Krančec, koji je vozio kardinala Kuharića. Bili su otprilike negdje istih godina, a Krančec je vozio i prije toga kardinala Šepera i kardinala Stepinca. Imamo na liniji monsignora Jezerinca. Oče biskupe, hvaljen Isus i Marija. Uvijek je. Dobra večer, čujemo se. Evo, razgovaramo, kao što znate, i najavili smo svjedočanstva o kardinalu Franji Kuhariću. Vi ste mu bili blizu, bili ste pomoćni biskup. Možete nam iz prve ruke ispripovjediti kako je on živio, što je radio, kako ste surađivali, što ste voljeli kod njega, što ste od njega na neki način možda i naučili, evo da prenesete našim gledateljima. Dakle, prije svega pozdravam vas kao i slušatelje, odnosno gledatelje. Drago mi je da ste postavili ovo pitanje. Kad sam bio imenovan pomoćnim biskupom zagrebačkim, kardinal Franjo Kuharić prihvatio me kao svoga mlađeg brata i suradnika. Ako je itko od poznatih hrvatskih duhovnih velikana bio osoba svetog života, onda je to bio kardinal Franjo Kuharić. Naravno, da time ne želim prejudicirati stav crkve,
ali ne mogu prešutjeti tu njegovu osobinu koja ga činila velikim, kao takvog se sjećam još i od djetinjstva. Kad sam bio sebrištarac, a kasnije bogoslav, on je rado dolazio svoju rodnu župu Privić, posebno na blagdan župe koja je posvećena Svetom Sikstu Papi. Bilo je to vrijeme zatočeništva kardinala Stepinca u Lepoglavi, kasnije u Krašiću. Ljudi su ga rado slušali. Kardinal je često govorio o mučeništvu blaženika, o njegovom prihvaćanju, nošenju vlastog križa, ali i nadi da će sve to na kraju roditi velikim duhovnim plodom. Kardinal Kuharić je prije svoje smrti napisao duhovnu oporuku. Iz nje možemo iščitati njegovu veličinu. U svojoj duhovnoj oporuci piše: obredi moga pokopa neka budu prožeti vjerom u život vječni i uskrsnuće tijela. Uvijek sam čvrsto i radosno vjerovao u tu Božju istinu čovjeku. Uvijek sam o toj istini razmišljao i rado sam je propovjedao. U tome smisao je bit našeg postojanja, piše on i nastavlja. Kad budete čitali ovu oporuku, ja ću već prijeći kroz iskustvo tog otajstvenog prilaza i susreta sa božanskim sudcem. Kakva samo spoznaja. Prijatelji, samo je to važno, biti sa Isom Kristom, piše kardinal Kuharić. Zašto sam spomenuo njegovu oporuku? Iz nje se može iščitati veličina na oči fizički malog i krhkog čovjeka u kojem se nalazi veliki duhovni velikan vjernosti Bogu i crkvi, pobožnosti prema Evaristiji i blaženoj djevici Mariji, kao istinskom domoljubu i branitelju istine s kardinalom Stepincem. Upravo će kardinal Kuharić uz cijenu vlastitog života i smrti braniti Stepinca od neistina koje su bile fabricirane i ponavljane u javnom prostoru. Prvi je proglašen blaženim, nadamo se uskoro i svetim. Drugi njegov najveći branitelj, kardinal Kuharić, nalazi se na tom putu. Narod se moli jednom i drugom. Narod se moli na grobu Stepinca kao i na grobu kardinala Kuharića. To znači da je na djelu Božja stvar. Hvala vam lijepo, oče biskupe, na sudjelovanju u našoj večerašnjoj emisiji. Drago nam je da je dakle bio i pomoćni biskup, ondašnji zagrebački monsignor Zrinac, večeras s nama. Doista ima mnogo događaja, anegdota iz života kardinala Franje Kuharića. Kao što rekla kolegica Vesna Jurić Ukavina, on je doista volio propovijedati. Te su propovijedi, znaju to svi oni koji su slušali, bile poprilično duge, poučne, naravno pune, sadržajne, duge, gusto natipkanih stranica. Međutim, nekada su doista svojom dužinom onako impresionirale, pa jedne godine na Mariji Bistrici, kad je bilo na Veliku Gospu, bila je velika vrućina, mnogo ljudi je padalo u nesvijest i tako dalje, pa su ljudi rekli, pa bilo bi mu možda dobro reći da u tim trenucima malo to nekako iskrati, da to ne bude toliko dugo. Ja sam jednu priliku nakon jednog intervjua iskoristio, rekao uzoriti, nešto bih vam rekao, ali nemojte se naljutiti. Naravno, on se nikad na takve stvari nije ljutio, volio je otvorenost. I rekao sam, ljudi pričaju da su vam možda malo propovjedi preduge, pa da onda da li bi možda mogle biti kraće. Evo sad na Mariji Bistrici, kao što je bilo, padali su u nesvijest od one silne vrućine. On se onako nasmijao svojim onim osmijehom, zagledao se i rekao je, a što bi oni mislili, da onda nigdje nisu ni bili. I nastavio se smijati, dakle nije kanio odustati od svoga dugih homilija, a i u ovome ima istine, dakle što su mislili, da su došli zapravo na izlet, a ne na hodočašće, prema tome kad su već ondje, onda neka podnesu i vrućinu i pokoru i neka dobiju i poduku. Evo mi ćemo sada čuti i poduku ponovno od našeg redovitog duhovnog komentatora s jednom fra Joze Zovka u narednih 10 minuta. Fra Jozo, hvaljen Isus i Marija, dobra večer. Navijek i srdačan pozdrav svima. Izvolite, slobodno se uključite u emisiju. Dugih homilija, a i u ovome ima istine. Znači, što su mislili? Da su došli zapravo na izlet, a ne na hodočašće, prema tome... Da li se čujemo, fra Jozo? Onda neka podnesi...
Alo? Halo, da li se čujemo? Imali smo neke tehničke, čini se, poteškoće. Možete u eteru, s toj emisiji ste. Izvolite, Frajoze. Dobro, hvala lijepa. Ova tema o velikom čovjeku u pravo vrijeme. Prije 19 godina je napustio svoj narod, svoju biskupiju, nadbiskupiju, ostavio svoj pastirski štab, a zagrlio nebo. Ja bih htio o njemu nekoliko riječi našim dragim slušateljima i sljedbenicima reći. Dakle, 15. travnja 1919. rodio se kao 13. dijete u Pribiću. Roditelji 13. sina su rodili i on će poželiti biti svećenik i zaređen je 15.7.45. Biskup za reditelj je bio kardinal Stepinac. Već je bilo nekako kriza, rat, komunizam sa oštrim mačem, prijetnjom, jednom zločom. On će kazati kao svet čovjek, evo mladomisnici, šaljem vas kao janjce među vukove. I on je uistinu poslan u Rako potok, poslan je u jednu malu župu u kojoj će u župi Svetog Martina biti ubijen svećenik. On će pastorizirati i tu župu Svetog Martina. Pa je se skrivao po obiteljima i seoskim kućama i tako sve do svog dolaska 57. godine u Samobor. U Samoboru ga imenuje Pavao VI. 16.2.64. godine biskupom. Kardinal Šeper ga posvećuje, a 3. svibnja 64. godine postane i koadjutor pravo nasljedstva. A 69. odnosno 70. godine postaje zagrebački nadbiskup kad odlazi kardinal Šeper u Zagreb kao pročelnik za nauk vjere. Kardinalom ga je učinio Ivan Pavao II. 2. veljače 83. godine. U tom 25-godišnjem upravljanju zagrebačkom nadbiskupijom doživio je nešto što malo tko je mogao doživjeti. Naša sestra novinarka je napomenula, doživio je priznanje nezavisne države Hrvatske. Prvi je predsjednik Biskupske konferencije Republike Hrvatske. Ugostio je prvi u povijesti u hrvatskoj zemlji svog papu Ivana Pavla II. Dakle, na svom hrvatskom tlu 1994. a 98. ponovno ga ugostio gdje u Mariji Bistrici proglašava kardinala Stepinca blaženim. On nije htio biti biskup. On nije težio za tim, on je bio skroman. On je bio ponizan. I htio je prije nego prihvatiti tu službu, još jednom se odupre tom papinom projektu i razgovaraju s nuncijem Kanjom u Beogradu. Kazao je, pazite, ja nemam veliku školu. Ja sam seoski župnik. Možda je prikladniji puno drugog svećenika, pa probajte izabrati nekog drugog. Papi nunci Kanja je odgovorio, Sveta Stolica ne treba učenjake, ne treba doktore, nego pastire, a to ste vi. On je zašutio, vratio se kući
i prihvatio je biskupsku službu koju je časno i veličanstveno obavio. Zamislite samo, recimo, rat. A prije rata obišao je cijeli svijet koji ste već spomenuli iz Novog Zelanda, povratak. A zamislite, cijeli svijet je angažirao, organizirao Hrvate, pohađao, propovjedao i učinio ih spremnim da osjećaju za domovinu kad dođe do eskalacije rata, do napada na našu samostalnost, na naš mir. On je bio čovjek velikog srca i duha. Kao što je naš kardinal Stepinac bio u Drugom svjetskom ratu, on je u Domovinskom ratu isto tako bio jedan veliki znak, jedan veliki neuništivi znak svakom Hrvatu. Govorio je moćno, snažno, zauzeto i njegov govor su svi slušali. Zamislite čak i protivnici vjere šta su govorili ili šta su kazali o njegovom držanju, na primjer Ivan Pavao II kao papa. Svim snagama, kaže papa, zauzimao se za obranu slobode, dostojanstva hrvatskog naroda, ujedinjujući blagu ljubav čvrstom postojanošću pastira, odgovornog za stado, kao čovjek koji je bio potpuno posvećen evanđelskoj zadaći, dao je dosljedno svjedočanstvo za Krista, neumorno ulijevajući pouzdanje i hrabrost vjernicima u tijeku teških kušnji kojima je bila izložena hrvatska zemlja, Ivan Pavao II. Što je rekao, recimo, za njega kardinal u Sarajevu? S druge strane smo imali drugog kardinala u ovom ratu i branili su nas kao dva velika gromobrana i štitili nas Hrvate u Bosni i Hercegovini, cijelo Hrvatsko i cijelom svijetu. Vinko kardinal kaže, kad je bilo najteže vrijeme, on je svjedočki stao, dizao glas, okupljao i molio kako bi bio svijetli putokaz da u onim teškim komunističkim vremenima ne izgubimo pravac. Zahvaljujemo Bogu što nam je bio tako divan svijetli primjer životom i riječju. Posebno što je bio hrabro, postojan u svjedočenju istine o crkvi katoličkoj, u hrvatskom narodu i Hrvatima i svjedočki ostao na putu blaženog Alojzija Stepinca. O njemu je rekao i Dražen Budiša jednu veliku misao kao političar. Bio je neupitni moralni autoritet, humanist, čija se riječ uvijek pažljivo slušala i čovjek ogromne hrabrosti, spreman da osobnom žrtvom svjedoči vjeru i pravo hrvatskog naroda na slobodu. Uzoriti kardinal je bio humanist koji je neumorno branio univerzalna kršćanska načela, jedan od najvećih ljudi koji je dao hrvatski narod. To reče Dražen Budiša. Ivan Račan, kao premijer, nije mogao ostati indiferentan, rekao je za našeg velikog kardinala Kuharića. Bio je osoba visokih moralnih načela. Bio je vjesnik mira i vjere. Posebno će ostati zapamćen po svojoj ulozi u vrijeme Domovinskog rata, kad je u najtežim trenucima svojim govorom zalaganjem za mir, a protiv mržnje, ukazivao da su sloboda, mir i pravda ideali kojima svaki čovjek treba težiti. Kad gledamo šta su drugi rekli, suvremenici, i kad gledamo nakon 19 godina što mi imamo reći tom čovjeku, onda jasno da idemo baš upravo njegovim izgovorenim riječima kroz njegov pastoralni i biskupski, nadbiskupski, pastirski posao. Govorio je, postoje neke linije s
kojih ne smijemo se povlačiti, crte s kojih se ne smije uzmicati. Mislio je na vjeru i mislio je na moralne, na moralnu nauku i vrednote kojima ne smijemo dati ovom vremenu pa kazati može se, dopušteno je. Kad je pokojni Tuđman došao k njemu da kaže HDZ je demokratska kršćanska stranka, on kaže trebate pokazati, a najviše kako ćete stati na obranu nerođene djece protiv abortusa koji nije još definiran, koji nije definiran, treba zaštititi. On je plačući govorio o ubijenoj djeci i rekao je nerođenoj djeci, jasno je, da 842 tisuće u 20 godina, on ima statistiku, u našim bolnicama je ubijeno nerođene djece i otrao je suze. Zašto? Kao što je plakao za svojim vojnicima, plakao je za abortiranom djecom. U ovoj noći htio bi pozvati svoju naciju u ime njegovo, jer je on uputio na smrtnoj postelji svom narodu proglas i kazao je da u svom kršćanskom životu prihvatimo nauku Isusovu. Kao zagrebački nadbiskup molim svoju veliku duhovnu obitelj, zagrebačku nadbiskupiju i cijelu crkvu u hrvatskom narodu da čuva i živi cjelovitu katoličku vjeru. Vjeru u osobnom, obiteljskom i narodnom životu. Istina će vas osloboditi. Božje zapovjedi su temelj života svakog čovjeka, obitelji i naroda. Braćo i sestre, taj čovjek je baš upravo prorok i znao je nekako da je to vrijeme u kojem će biti ugrošeni. 10 zapovjedi i crkvene zapovjedi i sama crkva. Znao je da će biti ugrošeno i raspelo u našim školama, u našim institucijama. Znao je da će pojedini ljudi zlorabiti mikrofon u saboru svog naroda, ali u ime ovog velikog sveca i borca za naš mir i za našu slobodu i naš blagoslov, molim da počnemo proučavati svoje velikane i nasljedovati svoje velikane. Dao nam je veliki primjer i poslao nam je uzor u svemu. Ljubimo svoga Boga, svoju crkvu i svoju domovinu. Po zagovoru blaženog Alojzija, našeg kardinala i sluge Božjega Franje, neka nas Gospodin večeras blagoslovi, našu domovinu, naš hrvatski narod i sve naše bolesnike napose i sačuva od svakoga zla. Po zagovoru blažene Djevice Marije i Kraljice Mira. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Hvala vam, fra Jozo, i na večerašnjem javljanju. Ja bih sad zamolio režiju, razgovarao sam danas sa ocem Jakovom Mamićem, karmeličaninom, koji je također bio imao priliku dakle svjedočiti ovo vrijeme u kojem je živio i radio kardinal Kuharić, pa molim režiju da pusti taj prilog. Oče Jakove, dobra večer i hvala Isus i Marija. Hvala vam. Dobro večer, na vijeke, na vijeke. Na sudjelovanju. Evo, htjeli bismo i vas malo čuti, prisjetiti se dana koje ste proveli sa kardinalom Franjom Kuharićem. Bili ste bliski, pa da nam kažete svoje dojmove o njemu. Da, hvala lijepa na toj potrebi da čujete i moje mišljenje zbog javnosti. Dakle, ja sam imao višestrukih mogućnosti biti nekako u dodiru sa kardinalom Kuharićem i kao mladi svećenik radio sam prilično na promidžbi pastorala mladih. Kao profesor na Katoličkom bogoslovnom fakultetu radio sam na promicanju studija duhovnosti, inicijativa za osnutak instituta za kršćansku duhovnost, a potom i kao provincijal karmelske provincije, osoblje, pastoral i tako dalje, na koncu
kao direktor kršćanske sadašnjosti kojeg je blagopokojni kardinal imenovao i tu sam dužnost obnašao zahvaljujući njegovom povjerenju. Što se tiče mog odnosa i mojih dojmova, ja sam doista zahvalan Bogu da sam susretao tog čovjeka i da sam imao u njemu na određen način, mogu kazati, mirne duše, jedno svjetlo i jedan korektiv. U eklezijalnom, društvenom, ako hoćete kulturološkom smislu, a osobito u jedan korektiv i jedno usmjerenje u zauzimanju korektnih stavova u datim prilikama koje su u to vrijeme bile neizbježno sa mnogostrukih razloga teške i upitne. Imao sam dužnost donositi određene odluke koje su zadirale i u živote drugih ljudi i tako dalje. I tu mi je on bio, mogu kazati, mirne duše, izvor mudrosti za moje ponašanje. No, ovo je jedna dosta intimna stvar, ne mora ni ići ovo u javnost. Što se tiče kardinala, moj dojam je da je riječ o čovjeku koji je imao što reći. Djelovao je kao osoba koja nije naučila, nego je proživljavala duboku stvarnost. I proživljavala ju je kao cjelovita osoba sa aspekta čovječnosti, sa aspekta vjere, sa aspekta pravednosti i sa aspekta društvenih koristi i eklezijalnih potreba. Čovjek koji je i na eklezijalnoj i na društvenoj razini bio pun. Pun razmišljanja, pun novosti, pun poruka. Osim toga, djelovao je na mene kao čovjek kojeg se vrlo rado čulo. Sjećam se njegovih intervenata na proslavama, u susretima. Ma kako dug govor bio, nikada nije bio takav da bismo imali potrebe pogledati na sat. Dakle, riječ je o čovjeku koji je, ja ću to reći tako, znao čitati vrijeme i događaje. I govorio je iz njih, o njima, za nas. Čovjek jedna možda može i izgledati i čudna ova observacija koju ću reći, ali sigurno je da je riječ o čovjeku koji je vjerovao. Vjerovao kao vjernik, kao osoba koja je oslanjala se u svim svojim prosudbama na istinu Boga i ulogu crkve kao mjesto istinskih spoznaja i kvalitetnih odluka. Znate, često puta mi svećenici i tako dalje i drugi govorimo o vjeri, u ime vjere, ali ja bih kazao nekako uho duše osjeti gdje je riječ prazna. Kod njega to se nije moglo osjećati. Zato nekako zaključujem da je bio čovjek jedne nepatvorene duhovnosti koji je pio na izvoru i ostao je zdrav u raznim bolestima društvene, eklezijalne, moralne nevolje onih vremena. Ostao je zdrav. Rado je hodočastio u remete, ispovjedao se, popio čaj i pratili smo ga redovito gotovo do Mirogoja, do Zvijezde, u razgovoru. Putem znao se nasloniti na ogradu, popričati s ljudima. Ostao je krajnje jednostavan, pristupačan, Bogu i narodu odan. Ja sam ga doživljavao kao čovjeka neviđene objektivnosti u prosudbama i čovjeka silne dosljednosti u ponašanju.
njegova objektivnost uvijek je bila puna milosrđa. Nije spoznaja istine koju je nosio u sebi rađala u njemu potrebu da se postavi kao nositelj istine, nego kao nositelj milosrđa. I zato mu je ponašanje bilo puno oproštenja. Čini mi se da je sve provlačio jednom niti vjere. Provlačio je sebe kao ljudsku osobu, društvo, crkvu, uvjerenjem da Bog vodi ljudsku povijest. I u stvari napor naš treba biti usredotočiti se, otkrivati putove Božije i odgovorno odati njima. I još jedna stvar koja mi se dojmila, a to je da je riječ o čovjeku koji je znao aktivno čitati. Bio je uvjeren da postoje duboke ljudske potrebe o slobodi i o novom vremenu i da će društvo dozreti, ma kakvi uvjeti bili, da se to ostvari. I zaključujem možda jednom neuobičajenom konstatacijom da je riječ o čovjeku koji se znao duboko smijati i vrlo rado. Hvala pateru Jakovu Mamiću. Snimke koje ste mogli vidjeti večeras su iz filma redatelja Jakova Sedlara o kardinalu Kuhariću. Taj film također preporučamo jer sadrži doista vrijedne dokumente iz povijesti njegovog života i rada. A sada ćemo vidjeti u pregledu dana što se danas događalo u crkvi. Posljednjih dana Gospodin mi je dopustio posjetiti Irak, ostvarujući projekt svetog Ivana Pavla II. Nikad papa nije bio u Abrahamovoj zemlji. Providnost je željela da se to dogodi sada, kao znak nade nakon godina rata i terorizma i tijekom teške pandemije, kazuje papa Franjo na općoj audijenci srijedom. Istaknuo je kako nije mogao pristupiti tom izmučenom narodu i crkvi, a da na sebe, u ime katoličke crkve, ne uzme križ koji oni nose godinama. Papa naglašava kako je to osjetio na poseban način vidjevši još uvijek otvorene rane razaranja, a još više susrećući i slušajući svjedoke koji su preživjeli nasilje i progone. Naglasio je kako irački narod ima pravo živjeti u miru i ponovno otkrivati dostojanstvo koje mu pripada. Objasnio je kako je rat čudovište koje se kroz mutacije vremena mijenja i nastavlja proždirati čovječanstvo. Odgovor na rat nije još jedan rat. Odgovor na oružje nije drugo oružje. I ja bih se zapitao, tko je prodavao oružje teroristima? Tko danas prodaje oružje teroristima koji danas vrše nasilje, kao primjerice u Africi? To je pitanje na koje bih volio da mi netko odgovori, kazuje papa Franjo, istaknuvši kako je bratstvo odgovor na rat. Crkva u Iraku, mučenička je crkva, naglašava papa. Prisjetio se crkvenog sastanka u sirijskoj katoličkoj katedrali u Bagdadu, gdje je prije 11 godina tijekom misnog slavlja ubijeno 48 ljudi, uključujući dva svećenika. Crkva u Iraku, mučenička je crkva, naglašava papa, i u tom hramu koji nosi uspomene na one mučenik upisan u kamen, odjeknula je radost susreta. Moje zaprepaštenje što sam među njima stopilo se s njihom radošu što je papa s njima. Draga braću i sestre, hvalimo Boga za ovaj povijesni posjet i nastavimo moliti za tu zemlju i za cijeli Bliski istok, zaključuje na kraju Sveti Otac. Na Hrvatskom katoličkom sveučilištu u Zagrebu predstavljen je zbornik pod nazivom Odgovorni prema našem vremenu. Riječ je o monografiji nastaloj povodom 25. obljetnice uspostave diplomatskih odnosa između Vatikana i države Izrael. Zbornik su predstavili veleposlanik države Izrael u Hrvatskoj, njegova ekscelencija Ilan Mor, apostolski nunci u Republici Hrvatskoj monsignor Giorgio Lingva i rektor Hrvatskog katoličkog sveučilišta profesor Željko Tanjić. Za mene ova knjiga simbolizira nešto vrlo značajno. Ona je kamen temeljac odnosa između Izraela i Hrvatske, u to nema sumnje, ali također između katoličke crkve i židovskog naroda. Veleposlanik Mor je dodao kako smo pozvani graditi mostove između katolika i židova, te nadilaziti nesporazume.
O važnosti dijaloga govorio je i apostolski nunci Giorgio Lingua. Moramo međusobno komunicirati kako bismo otkrili darove svake osobe, te kako bismo promicali ono što nas ujedinjuje. Razlike su prilika za rast u međusobnom uvažavanju. Ovo je kazao i Papa Franjo na susretu s civilnim vlastima i diplomacijom u Sarajevu 6. lipnja 2015. godine. Ove riječi su također navedene u papinoj enciklici Tutti Fratelli, kazuje Monsignor Lingua. Osvrnuo se na našeg blaženika Stepinca rekavši kako je upravo on govorio kako sve nacije i sve rase imaju svoj temelj u Bogu, a zajednički cilj ljudskog roda te jedincatosti ljudske obitelji naglasila je i deklaracija Drugog Vatikanskog sabora Nostra Aetate. Ona je neizmjerno utjecala na daljnji odnos kršćana prema nekršćanskim religijama. Također, vidljiv je i napredak u odnosu kršćana prema židovskom narodu. Mogu naravno reći da je tu napravljen veliki napredak, ali ostala su i neka otvorena pitanja. Sigurno pitanje škola, katoličkih, kršćanskih u Izraelu. S druge strane pitanje statusa kršćanskih crkava, pa i katoličke, pitanje imovine, pitanje nekih dimenzija, pogotovo odnosa prema arapskim kršćanima. Svega smo mi to svjesni, ali imamo državu Izrael i naravno s njom treba, kao i u svakoj državi, pregovarati, razgovarati, ići naprijed. A naprijed možemo ići jedino u poniznosti. S druge strane, dijalog mora biti plod odnosa između dvije strane koje su spremne zajedničkim snagama tragati za istinom. Senat Sveučilišta u Mostaru dodijelio je apostolskom nunciju u Bosni i Hercegovini, nadbiskupu Luigiju Pecutu, titulu počasnoga doktora doktor honoris causa, te time promoviranu počasnoga doktora znanosti, izvijestila je radiopostaja Mir Međugorje. Pozdravljajući studente koji studiraju na ovom sveučilištu, poručujem im da ih osjećam kao braću i kolege. Ima da je moj današnji doktorat honoris causa, a ne laboris causa poput njihovog, ipak me smješta u istu jezgru ove akademske obitelji, kazao je u svom govoru nadbiskup Luigi Pecuto. Rektor sveučilišta u Mostaru, profesor dr. Zoran Tomić, kazao je kako monsignor Pecuto održava izvrsne odnose i susrete sa sveučilištem u Mostaru i pomaže u uspostavljanju brojnih veza s drugim institucijama. Monsignor Pecuto je prije svega pastir svoje katoličke crkve, a potom i diplomat, i kako je sam istaknuo, humanist i mirotvorac. Monsignor Luigi Pecuto je kao takav prijatelj Bosne i Hercegovine i značajno pridonosi ugledu naše domovine u svijetu, kazao je rektor Tomić. U samostanu Svete Katarine Sijenske na Blatinama u Splitu održano je predstavljanje zbornika Blažena Ozana Kotorska, Žena susreta s Bogom i čovjekom. Ovaj zbornik radova objavljen je već 2015. godine, povodom 450. obljetnice Blaženičine smrti. I 6 godina nakon prvog predstavljanja na red je došao i Split. Zašto se predstavlja danas u Splitu? Zato što Dominikanski red slavi 800. jubilarnu godinu smrti Svetog oca Dominika. I evo, mi sestre Dominikanke smo se potrudile u toj jubilarnoj godini da predstavimo ovaj prigodni zbornik u svim našim samostanima, koliko nam to budu dozvolile mogućnosti s obzirom na pandemiju. Prvo mjesto je odabrano Split, drugo će biti Zagreb i treće je Korčula. Ja večeras govorim o dvojici zasluženih Dominikanaca, profesora Marijana Biškupa i Anđeu Marije Miškova. Njih dvojica bili su predani zagovornici i štovatelji lika Blažene Ozane. Dakle, sve ono što mi baštinimo, svi oni pisani tragovi, zahvaljujemo ovoj dvojici Dominikanaca. Okupljeni vjernici u sat su vremena kroz govore više stručnih recenzenata imali priliku pobliže upoznati veličinu ove hrvatske blaženice. Događaj je animirao zbor župe Gospe Fatimske. Molitelji inicijative 40 dana za život svakoga dana mole ispred opće bolnice u Zadru od 7 do 19 sati. Duh Sveti djeluje, Duh Sveti čini da samo razmišljaš o tim majkama koje su potrebi za one žene koje razmišljaju o abortusu i da si ti ujedno taj njihov jedan tu glas, svjedok, amo reći svjedočanstvo, da neko ima za njih koji može pomoći.
svi nas nekako i pozdrave i što je meni onako još dodatno bilo poticaj dođi sljedeći put. Moje iskustvo je nažalost započelo sa spontanim pobjećajem koji me potakao ta bol koju sam osjetila, moleći Boga i za druge poslije u ovoj inicijativi, da nikad niko to ne osjeti jer to je nešto što nije prirodno čovjeku. Iza tog prvog djeteta koje je u nebu imamo još 6 djece, ali uz Božju pomoć sve ide lakše. A ovako moleći se, onda nam Bog pokazuje put. Kad pogledam u ovu bolnicu, vidim da je tu i dosta ljudi ima koji su sad u patnji, možda su i sami ostavljeni i ovaj molitva je upućena i njima i pomoć nama. Podršku nerođenima u Zadar su došli dati i požrtvovni molitelji za život iz Novalje. Ovo je premalena žrtva za ono što radimo i stvarno dolazimo radosni i vjerujemo da će po našim molitvama i žrticama biti plodova. Svaki čovjek ima pravo na život od začeća pa do prirodne smrti. Ne citirajući nikakve zakone ili ustave, to je jednostavno po prirodnim zakonima i Božjim zakonima. I toj činjenici se suprotstaviti ne može niko. Ne možemo zatupljivati vlastitu savjest, gledati stalno kako se život urušava. Naš narod nestaje, jako puno ljudi umiru, malo se rađa i dragi Bog nam daje, poziva nas za život. Niste osuđeni, Bog vas sve voli, uvijek imate priliku u životu za još jedno dijete. Ja sam trebala biti abortirano dijete. Moja majka je bila već malo starija kao onda i bolesna jako i doktor je rekao da ja neću biti normalna i da je najbolje da ona mene ne rodi. I kad je došla u bolnicu, tamo u sobu gdje je se trebala skinuti to, obukla se, izašla je van i rekla ja neću abortirati, ja ću roditi ovo dijete, pa što Bog da, da. Kad me je rodila, najprije pitala doktoricu kako vam se čini, govori živa je, zdrava, super, bit će odlično. I to sam ja sada. Eto, da je ona mene abortirala, mene sada ne bi bilo. Ni moje djece, ni... Imam jednu prijateljicu koja je rodila 3 djece. Uz nje je prošao jedan gospodin koji je rekao, ono, šta si toliko puta rodila? A ona je njemu rekla, a koje bi ti da od ovih nema? Ubiti dijete i ne dopustiti da se rodi, da se razvije, to je stvarno najgore što majka može učiniti. Nemojte to raditi. Idemo sada u Zenicu, na našu veliku devetnicu. S nama je i večeras don Davor Topić. Don Davore, hvala Isus i Marija. Dobro večer. Najljepi je, lijep pozdrav. Da čujemo što je bilo danas u Zenici. Evo, 8. srijedu ovu zavjetnu svetu misu predvodio je don Jakov Kajinić, duhovnik u Travničkom sjemeništu, te propovjedao na temu sveti Josip u strpljivoj nadi čeka ostvarenje Božjih obećanja. Kazao je da nam sveti Josip, odnosno sveta Nazaretska obitelj, daju recept za strpljivost. Glavna odlika Nazaretske obitelji je svetost. Sveta Nazaretska obitelj je raj. I zapitavši se što nam sveta obitelj poručuje, u obitelji Josipa i Marije otkrivamo divan duh koji je povezivao. Bio je to duh dobrote, poniznosti, strpljivosti, kako nam Pavao naglašava, podnosite jedni druge, prašajte jedni drugima. Nazaret je kuća u kojoj su članovi svete obitelji bili povezani iskreno ljubavno. Nazaret je kuća mira. Nazaret je kuća iskrene pobožnosti. I konačno, Nazaretska obitelj bila je posvećena nebeskom Ocu. Iz ljubavi prema Ocu, Isus je tu proveo najveći dio svog zemaljskog života. Iz ljubavi prema Isusu, Marija i Josip žrtvovali su svoje živote na oltaru Božjih planova. Hvala vam, don Davore, na večerašnjem javljanju i evo s ovim javljanjem iz Zenice i mi se opraštamo od vas večeras, dragi gledatelji. Poseban pozdrav naravno svim našim gledateljima u Bosni i Hercegovini koji nas gledaju preko radio televizije Herceg Bosne. Mi ćemo se sljedeće srijede uključiti iz njihovog studija u Mostaru. Imamo zanimljive goste već dogovorene, prema tome budite s nama i sljedeće srijede zajedno. Gledajte nas i sutra također, svake večer uz Izdvojeno. Sutra je s vama kolegica Mirta Marinić. Želim vam lijepu, ugodnu i blagoslovljenu noć.